Možemo možda to razlučiti u nekoliko stvari. Jedna stvar je zaista sjena nad svim tim baca događaj koji su u Ukrajini. Ono što sam ja nažalost uvjerena, to je da to neće biti niti kratko, da će cijela priča oko Ukrajine biti dosta bolna za cijelu Europu i trajati dugo. I nekako ispod radara je prošlo sve ovo što se događa u našoj vladi. Odjedan put svi se pitamo, Horvat, tko je to? Pa pred dva tjedna, odnosno ne pred dva tjedna, pred tjedan dana je trebala biti u srijedu rasprava o opozivu ministra Horvata. Mi se danas pitamo, ček malo, ko je taj? Vlada ovako ne može funkcionirati. Pitanje je koliko mora biti ministara, da li ministri moraju otići u zatvor da bi ih se onda razriješilo. Dakle, apsolutno je vlada u ovom dijelu koji je ovisan, odnosno Hrvatska, gdje smo mi ovisni za daljnje funkcioniranje, nefunkcionalna, jer ima protiv potpredsjednika podignutu kaznenu prijavu, ima protiv ministra Aladrovića koji ima ogroman resor kaznenu prijavu. Mene nitko ne može uvjeriti da ti ministri mogu obnašati svoj posao. Oni se dio svog radnog vremena moraju baviti obranom od svega toga zajedno. Drugim riječima, što želim reći? Plenković treba hitno napraviti rekonstrukciju vlade. To ne može biti smjena jednog ili drugog ministra. On iz vlade treba maknuti sve one ministre koji nisu u stanju obnašati svoj posao. Oni su ga u stanju obnašati svoj posao i se bave s onim drugim stvarima koje su radili sa svojim obranom svojih koruptivnih radnji. I zapravo karakteristika ove vlade je dve stvari kad stavite u nazivnik. Korupcija i nesposobnost. Kako bi odbio u stvari skidanje imuniteta ministru Aladrovića? To bi prvi put vidjeli da je tome tako. Ja ne vidim razloga za to, osim da je gospodin Plenković odlučio pokazati što misli o DORH-u i što misli o USKOK-u, ali on je to već i pokazao. Ajdemo da u ovoj situaciji svak radi svoj posao i na najbolji mogući način. Da se vlada bavi izvršnom vlasti, da se mi u saboru bavimo zakonodavnom vlasti, a da se sudstvo bavi onim što se treba baviti. Ova zemlja zaista je na samom dnu po svim stvarima u Europskoj uniji. Znate, dvije stvari smo na vrhu. Po korupciji i po broju mrtvih od korone, gdje smo zapravo svi već zaboravili na koronu, što nije ni čudno u odnosu na sva događanja koje imamo. Ali život ide dalje. Život se i dalje mora događati, život i dalje mora ići. Dakle, neki ljudi na području Banije, odnosno Banovine su u kontejneru, neke stvari se i dalje moraju događati, cijene rastu. To je odgovornost ove vlade između ostalog. Prema tome, ja mislim da jedna ozbiljna rekonstrukcija, ovo nije vrijeme za izvanredni izbor i to smo svi svjesni, ali ono što je zadatak nas u oporbi, zadatak svih mislećih ljudi, da govorimo o tome što je i da budemo spremni za dan poslije. Kako komentirate da partneri HDZ-a zapravo ne stišu HDZ-a, odnosno premijera, da zamijeni ove sporne ministre? Pa kad im očito sve, cijelo ovo situacija odgovara. Pa partnerima HDZ-a ne odgovaraju prijevremeni izbori. Partneri HDZ-a znaju da nemaju što tražiti na prijevremenim izborima. Prema tome, partneri HDZ-a uredno to čuče i čekaju što će veliki brat, odnosno HDZ, kako će im reći kojim smjerom da idu. Ali ajdemo razumjeti stvari do kraja. Dakle, Ukrajina je jedna priča koja će trajati. I apsolutno su, svi mi imamo emocije, svi mi to gledamo, mi u Hrvatskoj što gledamo emotivnije nego što inače. Ali, stvari idu dalje. Dakle, mi i dalje moraju, neko dalje mora raditi svoj posao. Na sastanku koji je bio u ponedjeljak, za koji ja zaista cijenim da je bio dobar, i kad vidite zapravo svi oni koji su bili na sastanku, ja se pitam se sa emotivne razine, kako potpredsjednik vlade Milošević može raditi svoj posao ako dio dana mora provesti kod svog odvjetnika? Ajdemo biti razumni. Mi imamo vladu koja sad funkcionira samo sa onim stvarima koje treba funkcionirati. Ostaviti dojam da zapravo vezano uz Ukrajinu radimo svi u Europi i u svijetu što možemo raditi. Ali ono što mi očekujemo, oni moraju raditi nešto u Hrvatskoj. Dobro, baš na izbori oporbi, vi ste rekli da niste za izbora nego za rekonstrukciju, jer čini se da i mnogi iz oporbe ne bi više vidjeli. Ma nije, ali nemojte to tako gledati. Apsolutno je nevažno
tko će biti u ovom saboru. Uvijek će biti neko drugi, bit će neko novi, bit će neko koji zastupa neke druge opcije i druge varijante. Pa nije naš zadatak kad sjednemo tu se krvlju bori da naša fotelja bude sigurna. Ajdemo biti razumni. Da li bi razumni čovjek u ovom trenutku išao izvanredne izbore? Ne bih. Ali da li bi možda išao u 5. ili 6. mjesecu? Možda da. Prema tome, za izbore morate biti uvijek spremni. Ovo nije ni trenutak da sad mi skupljamo potpise, idemo u opoziv nekakvih ministara, jer zapravo ono što treba biti opoziv uopće cijele vlade. Ali ovo kad imate rat u Europi, ne idete u izbore, ali možda za 2 mjeseca idete. Za 2 mjeseca, u ovom trenutku morate biti spremni što ćete raditi za 2 mjeseca. Dakle, sad, odmah, hitno, iz ovih rekonstrukcija vlade, imati funkcionirajuću vladu koliko toliko i biti spremni za izbore čim se steknu globalni uvjeti. Dakle, globalna slika mora biti takva. Pa mislim, svi mi zajedno bili ludi da kažemo, e sad mi imamo izvanredne izbore, ovo nije trenutak, ali za 2-3 mjeseca možda je. Dobro, radite kako razliku između onog što se stavlja primjerice ministra Vladovića na teret ili mislim poravati u nekim drugim, s obzirom da je riječ o 2 zapošljavanja? Dakle, nije moj zadatak da ja odlučujem što je veći grijeh ili nije veći grijeh. To kao da pitate tko je veći lopov, da li je onaj koji ukrade, ne znam, par miliona ili onaj koji ukrade milion. To nije, ali zašto sam ja išla, odnosno zašto sam pokrenula opoziv ministra Horvata? Zbog nesposobnosti. Prvo i osnovno zbog nesposobnosti, ne zbog svega ovog što mu se stavlja. Dakle, pitanje je samo koliko mi možemo trpiti, protiv koliko ministara bi trebalo biti kaznene prijave, koliko ministara bi trebalo završiti u zatvoru, pa da budemo svjesni da imamo vladu koja nije dobra, koja je nefunkcionirajuća, koja je zaista na način da ne radi svoj posao, nego se bavi nekim drugim stvarima.